U ožujku pokrenuta akcija Palčić gore ovih dana ubire prve plodove. Dubrovačka udruga Zajedno do zdravlja donirala je 80.000 kuna vrijedan reanimacijski stolić. Kako bi se svakom djetetu rođenom u Dubrovačkoj bolnici omogućio najbolji mogući start u život, o kojem uvelike ovisi njegov daljnji kako motorički, tako i psihološki razvoj. Svojih 10 godina postojanja već volonterski roditelji u svojoj akciji koja se prije 5 godina dovršila i kupio se stan za kronično bolesnu djecu u Zagrebu. Sredstva koja su zaostala iz toga projekta, koja su ušteđena, odlučili smo prenamijeniti upravo u ovu akciju. Akciju Palčić gore organizira klub roditelja Nedonoščadi Palčići, a cilj je senzibilizirati javnost za probleme s kojima se susreću prijevremeno rođena djeca, te prikupiti donacije i sredstva za medicinsku opremu i dodatnu opremu za bolnice kojima je to potrebno. Sljedeća donacija planirana je u Vukovaru 5.6. u prisustvu predsjednika Republike gospodina Ive Josipovića, koji će popratiti donaciju u Vukovarskoj bolnici.